gledateljice, dragi gledatelji, lijepo vas pozdravljam u prvoj emisiji iz ciklusa Evropskog informiranja bez cenzure o Evropskoj uniji, koju partnerski rade Udruga za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus i Capital Network. Naravno, emisija je podržana dijelom i sredstvima Evropske unije, a dio je naših stalnih nastojanja da informiramo i doprinesemo, što je posebice relevantno u trenutku kada smo part jedana do referenduma o pristupanju Hrvatske Evropskoj uniji. Moje ime je Željana Buntić-Pejaković i moja uloga večeras je moderirati raspravu koja će se dogoditi ovdje u studiju. A posebno mi je zadovoljstvo najaviti naše gošće i gosta. S nama je večeras tu gospođa Vesna Pusić, ministrica vanjskih i evropskih poslova. Dobro vam večer, dobrodošli. Hvala lijepa, dobro večer svima. S nama je tu gospođa Jelena Berković iz GONG-a. Dobro večer. I s nama je također gospodin Kamilo Antolović, praktičar i teoretičar tržišnog komuniciranja. Dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer vama, gostima i našim gledateljima. Za početak bih vas, gospođo Pusić, pitala. Evo imamo najnovija istraživanja. Kakva je trenutno potpora u Hrvatskoj ulasku u Evropsku uniju? Kako će građani glasati? Od prošlog tjedna, prvo, vrlo velika izlaznost. Sad, moje iskustvo sa ispitivanjima javnog mišljenja je da je u anketama uvijek izlaznost nešto veća, odnosno ljudi više kaže da će izaći na izjašnjavanje, bilo da se radi o izborima ili referendumu, nego što izađe, ali svejedno, za mene impresivna izlaznost od 82%. Ljudi bi izašlo. I od tih ljudi koji bi izašli, 60% točno bi podržalo članstvo Hrvatske u Evropskoj uniji. Dakle, na referendumu bi odgovorilo da. Iz ustiju istraživanja u Božje uši, ako bi bio takav rezultat, to bi zaista bio jedna snažna poruka i mislim jedan dobar temelj za početak našeg života i politički u Evropi, da tako kažem. Za nas je to važna odluka. Ono što je mene uvijek brinulo, odnosno u ovim danima brinulo, je obzirom da smo tako blizu nakon izbora, da slučajno ljudi ne pomisle da je to gotova stvar, potpisalo se pristupni ugovor i što ćemo sad još jedan put izlaziti. I da ne izađu. Ljudi, strašno je važno. Dakle, jako je važno da ljudi koji izađu. Koji je minimum kojim bi bili zadovoljni? Koji bi vam bio prihvatljiv u smislu legitimnosti opće referenduma? Sve preko 50%. Apsolutno sve preko 50%. Primjer su, recimo, Finska i Švedska. Jedna je ušla sa 52% podrške. To je Finska, danas ima oko 70% podrške. Švedska je ušla sa 53%, članica je vrlo utjecajna, kao što je poznato, Evropske unije. Dakle, referendum. Sve preko polovice je odluka. Ali naravno da bi voljela da bude više, jer što više, to je nekako to zajedništvo na novom putu koje je, po mom mišljenju, ne samo pitanje politike, nego i pitanje društva, snažnije. U jednom trenutku smo vas čuli kako govorite o potencijalnom referendumu krajem siječnja ili početkom veljače. Sada je datum već određen i on je 22. siječnja, malo ranije nego što smo očekivali. Čemu žurba? Pa prvo, odgođen je datum. Datum je trebao biti zadnji datum do odluke koja je donesena u Saboru 23. prosinca na ovoj izvanrednoj sjednici novog saziva Sabora. Je zadnji rok za održavanje referenduma bila nedjelja 8. siječnja. To smo smatrali da je prebrzo za pripremu referenduma. Ja sam originalno, istina je, mislila da bi bilo dobro da to bude početak veljače ili prva polovica veljače. Zbog potrebe komuniciranja cijele teme javnosti, iako naravno
tema Evropske unije je u javnosti 10 godina, ali onih recimo nekih još konkretnih sadržaja. Međutim, bilo je i drugih argumenata. Ja bih rekla ovako, jedno 5 argumenata od kojih ja smatram 2 naročito uvjerljivima. Jedan od argumenata je dužina onog vremena koje je potrebno za ratifikaciju. To jeste argument, ali ne mislim da bi se tu u 2 ili 3 tjedna više nešto izgubilo. Ali argument koji smatram zaista značajnim je, vi znate da smo mi u ovom trenutku na privremenom proračunu, dakle na privremenom financiranju i nemamo proračun za 2012. godinu. Po zakonu taj proračun se mora donijeti do konca ožujka. Međutim, da bi mogli funkcionirati, bilo bi jako poželjno i nova vlada bi željela, ako je ikako moguće, taj proračun već do konca veljače donijeti. To je proračun s kojim se mi prezentiramo i međunarodnim financijskim institucijama koje određuju, recimo, cijenu novca. Dakle, da li mi na 100, ajmo reći, dolara plaćamo 6 dolara ili plaćamo 3 dolara ili plaćamo 5 dolara, čak i to je velika razlika. Recimo Slovencima je, kao što ste stalno pričali, pao kreditni rating, ali im je pao kreditni rating tako da još uvijek plaćaju pola onog što mi plaćamo na svakih 100 dolara koje posudimo. Htjeli bi prezentirati i projekte koji su vezani za investicijske projekte za razvoj, naročito vezani za energetiku i promet. To bez proračuna također ne možemo. E sad, mi ne možemo donijeti proračun i projekciju proračuna za 2013. dok ne znamo da li pola milijarde eura koliko je predviđeno iz europskih fondova koje možemo potencijalno koristiti u drugoj polovici 2013. faktički ćemo moći koristiti ako referendum kaže da, ili nećemo moći koristiti ako referendum kaže ne. Dakle, niste sigurni u ishod referenduma? Ja nikad nisam sigurna ni u šta dok nije crno na bijelo. Dakle, što se mene tiče, važi pravilo: vjeruj da će sve biti najbolje, a pripremaj se kao da će sve biti vrlo opasno. U javnosti se spominje da bi dio argumentacije mogao ležati i na činjenici da će nova vlada morati relativno brzo raditi neke rezove i u konačnici na cijelom socijalnom i ekonomskom statusu koji je prisutan danas tu kod nas. Nova godina je blagdani, dakle, ljudi će potrošiti novac i zadolaze sigurno neka teška vremena. Pa, to je veliki kompliment, ali nažalost ne stoji sasvim. Jer kad bi, nova vlada je vrlo ambiciozna što se brzine tiče, ali kad bi se efekti od politike nove vlade mogli vidjeti, recimo već do polovine veljače, oni koji se neće vidjeti 22. siječnja, to bi bila zbilja jedna turbo brzina. Dakle, vidjet će se efekti od politike nove vlade i ja se najtoplije nadam da će se vidjeti vrlo jasno već i u prvih 6 mjeseci. Ali to uopće ne dolazi u obzir kao mogućnost odgode referenduma za 6 mjeseci. A ovdje se radi samo, dakle, o mogućnosti da se ovo predreferendumsko razdoblje produži ne za 3 tjedna kao što je sad, odnosno za 2 tjedna u odnosu na staru odluku kao što je sada učinjeno, nego za recimo maksimum 5 tjedana. A u tih dodatnih 3 tjedna neće se vidjeti efekti od politike nove vlade. To bi možda i za nas bilo malo previše ambiciozno da se to umišljamo. GONG je imao prijedlog s kojim je nedavno izašao, dakle po objavi datuma, da se referendum odgodi. Zašto? Možete li nam, Jelena, reći o čemu se u stvari radi? Koje su vaše primjedbe? Pa, bez potrebe da ulazimo dulje u tu raspravu s obzirom da je odluka donesena, pa možda imamo sad već nove izazove pred sobom. Ono što je zabrinjavalo GONG svodi se na 2 grupe recimo argumenata, to jest jedna koja se odnosi na same nedostatke u zakonodavstvu,
u odnosu na provedbu referenduma. Previše otvorenih pitanja i sam taj zakon, još smo i prošle godine bili svjedoci koliko je zapravo pun rupa i s te strane ne samo u GONG-u, nego i u drugim, među drugim akterima u civilnom društvu postojala je nada, očekivanje, čak i oblikovana u vrstu zahtjeva prema novoj vlasti da se zakonodavni okvir referenduma primjereno uredi, primjereno u smislu demokratske političke kulture. To smo se nadali da će biti, kako god da se razvijali ti planovi oko održavanja samog referenduma u EU, da će se ipak taj zakonodavni okvir prvo riješiti, a onda ići na samo održavanje referenduma. I tako da nas je zapravo s te strane iznenadila brzina s kojom se išlo, da se išlo sa 2-3 tjedna dodatne odgode, to bi otvorilo prostor u Saboru da se zakon o referendumu izmijeni, to jest da se neke rupe u njemu popune. Ovako, iako Državno izborno povjerenstvo će rješavati te izazove, probleme u hodu, tako je. Kako smo čuli. Ipak u provedbi, evo recimo, da, iako nema promatrača u zakonu o referendumu nikako reguliranih, DIP može odlučiti da ipak u skladu sa prethodnom praksom, sa izborima i tumačeći nekakav duh zakona, promatrači mogu promatrati i referendum. Međutim, recimo sastav samih biračkih odbora, kako će on biti reguliran, DIP je upravo objasnio da će ići po principu prethodnih sastava koji su se pokazali, dakle ljudi koji su se pokazali da imaju vještine i znanja da kvalitetno odrade svoj posao, recimo u biračkim odborima. Međutim, mi smo imali praksu na izborima da obično u tim odborima sastav je tako napravljen da bude dijelom predstavnici kandidati koje na neki način delegiraju političke stranke na vlasti i s druge strane u oporbi. Kako će se sad pokušati taj nekakav balans postići, ne znamo, evo, bojimo se otvorenih pitanja oko toga. Pustimo sad sa strane taj zakonodavni okvir o samom referendumu, jer ipak on će, kao što je najavljeno, biti rješavan u hodu. Drugo pitanje koje nas je brinulo je sama razina informiranosti. Kakva je ona? Pa, kako mi procjenjujete? Ako uzmemo relevantno istraživanje Ipsos Pulsa od jesenas za delegaciju Europske unije, 87% građana se bilo izjasnilo kao da se osjećaju nedovoljno ili osrednje informiranima. To je nešto što zabrinjava. I to je isto jedna stvar koja je zapravo posljedica prolivenog mlijeka. Mi smo svih ovih godina imali pregovore o ulasku u Europsku uniju obavijene velom tajnosti i tu se zapravo jako malo može napraviti nekakvom samom kampanjom ili informiranje koje ljudima nedostajalo, razgovori koji su ljudima, građanima nedostajali, teško se mogu, dakle, iz perioda od recimo 6 godina pregovaranja nadoknaditi u ikakvoj kratkoj kampanji. Zašto se dogodilo da se pregovori nisu komunicirali? Pa to treba pitati prethodnu vlast, mislim. Zna se tko je vodio i vladu i kako je funkcioniralo, kako je cijeli taj proces funkcionirao i što se tiče tajnosti pregovaračkih poglavlja. Sve pregovaračke skupine koje su išle u Brisel zapravo nisu smjele o tome javno govoriti. Članovi skupine isto zapravo su bili vrlo zatvoreni za komuniciranje o tome. U medijima nije bilo prostora osmišljenog sustavno. Mislim, čak i danas imamo problema oko nekih emisija koje se sustavno bave pitanjima Europske unije na javnoj televiziji da su dovedene pod znak pitanja. Sad, to je naša politička kultura u kojoj smo bili do sada. Ima ipak nekakvih sad tendencija, nije bez vraga da sad imamo novu vladu i novu vlast, ali evo, te nekakve posljedice ipak ćemo osjećati. Gospođo Pusić, vi ste za to vrijeme bili na čelu Nacionalnog odbora za praćenje pregovora. Zašto se pregovori nisu komunicirali sa javnošću? Pregovori su se komunicirali s javnošću, ali ne sadržaj pregovaračkih stajališta, iako iskreno, što ja mislim da je loše, i onda sam mislila da je loše. Dio Saveza za Europu je bio konsenzus. Dakle, da se takve odluke donose konsenzusom i da prema tome, budući da je vlada smatrala da pregovaračka poglavlja trebaju završna biti zatvorena, dakle, za javnost ne komunicira se ono što je ispregovarano po poglavljima dok nije ispregovaran cijeli
paket i da sjednice nacionalnog odbora trebaju biti zatvorene za javnost, što ja nisam mislila da je to dobra ideja i više puta sam govorila da mislim da bi trebalo to javno iznijeti, jer tu nema ništa strašno ni ništa što ljudi ne bi trebali znati, upravo obrnuto. Iz tog razloga sam u nacionalnom odboru organizirala između 10 i 15 okruglih stolova o različitim temama koji su bili otvoreni za javnost. A kako su bili posjećeni? Bili su vrlo intenzivno posjećeni zato što smo mi na te stolove, okrugle stolove, zvali takozvane dionike. Dakle, predstavnike grupa kojih se to, ili institucija, ovisno o tome o čemu se radilo, kojih se to neposredno tiče. Recimo, razgovarali smo, jedna od tema su bili poticaji u poljoprivredi. Tamo je bilo 60 predstavnika poljoprivrednih proizvođača koji su odlično bili informirani. Dakle, oni su vrlo dobro znali što oni hoće i koja su ključna pitanja. To je bio jedan vrlo stručni auditorij, otvoren za medije. Razgovarali smo, na primjer, o standardima društvene inkluzije, što ovako možda nerazumljivo zvuči, a po mom mišljenju je jedan, pa možda i od centralnih pitanja zdravog društva, a to je da li ljude koji imaju bilo kakvi hendikep se zatvara u institucije ili ih se reintegrira u društvo. To je po mom mišljenju znak i to se vidjelo na toj samoj raspravi. Tu je bilo 100 ljudi, predstavnici različitih stavova, gdje se vidjelo ljude koji su vrlo oštro za institucionaliziranje i druge koji su zagovornici uključivanja i nekakve reintegracije tih ljudi u društvo, gdje su evropski standardi ispred naših, ja bih rekla, humaniji. Da. Dakle, više se zalažu za uključivanje ljudi. Ali to su, recimo, bile rasprave koje su bile vrlo zanimljive stručnim ljudima, odnosno ljudima iz tog područja. Ne znam, ako se radilo, na primjer, o pravosuđu, onda iz pravosuđa. Ako se radilo o toj... A ne širo javnost. A šira javnost, iako je bilo otvoreno za širu javnost, je prošlo onako dosta... neprimjećeno. Da. Gospodine Antolović, vi ste stručnjak za tržišno i za javno komuniciranje. Kako procjenjujete da su opće pregovori koji su trajali skoro 6 godina bili komunicirani u javnosti? Ja bih ipak rekao dvije važne točke ili orijentira za našu malu diskusiju o komunikaciji našeg ulaska u, kako ja običavam reći, Sjedinjene Evropske Države. Jedno je Domovinski rat, neovisnost i konstitucija države. 20 godina iza toga mi imamo jednu diskusiju ili ubrzanu proceduru završavanja ulaska u jednu drugu asocijaciju, ajmo reći Sjedinjene Evropske Države. To je preozbiljno pitanje za naciju i državu da se ne bi ozbiljno, sustavno, dugoročno i osmišljeno komuniciralo razloge, ja bih rekao benefite, građanima zbog čega bi nakon 20 godina ušli u novu asocijaciju. Vi niste čuli da su jasno obrazložene dobrobiti od pristupanja Evropskoj uniji? Apsolutno ne. Čuli smo od kolegice iz Gonga, moje doživljaj i uvjerenje, pa i ambijent u kojem se ja nalazim, da zapravo glavni problem u komunikaciji jeste da se nije komuniciralo stvarne sadržaje za pojedine skupine ljudi zbog čega bi oni dali svoj glas za Sjedinjene Evropske Države. Konkretno, imate područje ribarstva. Sad, ako na to stavite problem koji je vezan uz razgraničenje sa Slovenijom, problem sa ZERP-om, problem stanja ribarstva, s tim se odmah povezuje naravno problemi brodogradnje i turizma. Vi zapravo ne znate što se komuniciralo kao benefit za ljude koji se bave ribarstvom u ovom trenutku. Konkretno u nekom poglavlju koje se zove ribarstvo, mislim da je to 13-14 poglavlje, suština je stvari da sadržaj benefita poglavlja komunicirate prema ljudima koji se bave ribarstvom. I da kažete, ribarstvo za osobne potrebe neće moći biti u ovom obliku. Ono će biti rekreacijsko ili... sportsko. Sportsko ili neko treće. Neće za osobne potrebe. Dakle, taj sadržaj ljudi
Ja sam uvjeren da recimo u našem primorju ima 100.000 ljudi koji imaju kajić i ribare svaki dan ili svaki tjedan sebi za barendu. Tih 100.000 ljudi koji ne živi od ribarstva zapravo ne zna što će se desiti u onom trenutku kad oni uđu u EU. I vjerojatno u ovom trenutku osjeća strah od te neizvjesnosti. Neznanje stvara skepsu, skepsa stvara rezervu, rezerva znači veći postotak onih koji neće izaći i povećava broj ljudi koji će biti protiv. Dakle, problem je neznanje. To je samo jedan primjer. U pravilu kod svih poglavlja nije se komunicirao stvarni sadržaj, boljitak i benefit koji će biti u trenutku ulaska u Sjedinjene Europske Države. Kako tu situaciju rješavati 3 do 4 tjedna pred referendum? Vrlo je malo vremena. Nepovjerenje je kreirano. Pregovori su trajali skoro 6 godina. Kako sada ubrzanim, da tako kažem, tempom u stvari komunicirati pitanja koja su od ključne važnosti? Kad promatrate komunikološki, onda se kaže ovako. Vi morate neku tezu ponoviti 5 puta da bi je čovjek primio i da bi je razumio. Naime, naši građani ne čekaju sad da njih neko informira o tomu koji su benefiti. Nego te poruke koje dolaze do njih moraju biti opetovane i kreirane na takav način da ih oni razumiju. Ne da ih mi razumijemo koji oblikujemo te poruke, nego da ih razumiju upravo oni koji primaju. 10 godina, rekao bih, a sigurno je to 5-6, je propušteno. I sad ja ne znam u 3 tjedna baš šta se puno može napraviti. Dakle, vi možete kroz masovne medije zatrpati javnost sa porukama različite vrste, mobilizirati neki postotak ljudi da izađu na taj referendum, ali budimo realni, glavnina vremena je potraćena. Dakle, preostaju arsenali da svakom u sandučić ubacite letak sa ključnih nekoliko teza. Postoji arsenal da na radiju brujite svaki dan u emisijama i porukama. Postoji arsenal da oblijepite državu sa plakatima. Postoji arsenal da prije dnevnika ili svake emisije na svakoj televiziji imate hrpu spotova. Sad tu postoji opasnost i da su poruke loše, a vidjeli smo i loše poruke. Postoji opasnost rasipa sredstava koji je iznimno velik. Postoji i opasnost da dio ljudi kaže nasilje. I tako dalje. Dakle, u ovih nekoliko tjedana arsenal komunikacije prema javnosti je ograničen. Gospođo Pusić, bivše ministarstvo vanjskih poslova i europskih integracija je imalo strategiju komuniciranja pristupanja Hrvatske Europskoj uniji. Kako će ona izgledati kroz ovo vrijeme do referenduma? Hoćete li se pozivati na onu strategiju koja je bila i bila je recimo prilično nejasna ili imate neki potpuno novi i aktivan plan? Prije nego što odgovorim, ako mi dozvolite da kažem samo par reakcija na ovo što je bilo rečeno. Prvo, moram vrlo jasno podvući da mi ne ulazimo u Sjedinjene Države Europe ili Sjedinjene Europske Države. Što bi na neki način bilo lakše u smislu abdiciranja od vlastite odgovornosti. Dakle, ulaskom u Europsku uniju za nas se niko neće ni brinut, niti umjesto nas odlučivat, niti odgovarat za pogreške i teškoće u koje ćemo upadati. Ako ima neki problem koji se s Europom dogodio u zadnjih 10 godina, to nije pretjerana integracija, nego pretjerana dezintegracija. I jedino što nam de facto ulazak u Europsku uniju nudi je pod uvjetom da sami imamo dovoljno pameti i sposobnosti, nešto više novaca za razvojne projekte i jedan formalno pravni okvir koji, koliko je u politici to uopće moguće, nam garantira na dugi rok stabilnost države. Mi smo iz jedne zemlje u kojoj zadnjih 5 generacija je svaka država trajala kraće od prosječnog ljudskog vijeka. Dakle, ja to sam često puta ponavljala jer mislim da je to dosta onako zorno, da je moja prabaka, baka, mama, ja i moja kćer, koje smo se sve rodile u istom gradu i ovi koji su umrli u istom gradu i recimo da nas dvije još umremo u istom gradu, a ni jedna se nije rodila i umrla u istoj državi. Kad
o tome razmislite, o pitanju političke stabilnosti, a stabilnost institucija i države je preduvjet i za ekonomski prosperitet i za neki standard zaštite ljudskih prava i za povjerenje u institucije. Recimo, kod nas kroz 5 generacija nijedna generacija nije mogla biti sigurna da ono što ste vi stekli u svom životu će vaša kćer ili vaš sin moći naslijediti. I najčešće nije mogao. I za nas to pitanje stabilnosti, dakle trajnosti država, Evropa koja je valjda najgore područje što se ratova tiče kroz povijest, je sa tom institucijom, kako god ona inače apsolutno nesavršena u mnogim stvarima bila, je uspjela držati trajni mir i trajnost institucija država koje su članice kroz najduže vrijeme ikad u povijesti. Prema tome, za nas, možda za stare članice, to više nije tema zato što su oni uzimaju mir zdravo za gotovo. Oni uzimaju stabilnost zdravo za gotovo jer su oni koji su sudjelovali u zadnjem ratu, a to je bio drugi svjetski, uglavnom pomrli. Ali za nas koji imamo to iskustvo i znamo šta to znači, po mom mišljenju za nas je to jedna vrlo prezentna prednost i jedan vrlo važan preduvjet da uopće možemo na dugi rok funkcionirati, odnosno računati na to da imamo stabilnu državu i da neće opet za 20, 30 ili 40 godina biti totalni Armagedon i ponovno sve ispočetka. I ako govorimo o prednostima ili profitu, u mom nekom razumijevanju to je prvi i najveći profit. A onda ovi neposredni sadržaji. I, dakle, pitanje koje se nama postavlja na referendumu je to pitanje. Dugoročna sigurnost, stabilna država i naša sposobnost, jer bez naše sposobnosti se ništa tu puno neće dogoditi, da u tim uvjetima onda izgradimo, ajmo reći nešto što bi se moglo zvati pristojna država ili država koja je ljubazna prema svojim građanima, što bi je trebao biti temeljni zadatak. A onda, naravno, je pitanje i otvorene vlasti. A to je pitanje da ljudi znaju o čemu se radi, ne samo kao public relations, odnosno odnosi s javnošću, nego zato što je ovaj projekt možda više od svih drugih projekata evropski, ne može uspjeti u jednoj zemlji ako ne nosi društvo sa sobom. Dakle, ako na neki način ljudi ne znaju šta se događa i nisu suglasni s tim da su to standardi po kojima želi živjeti, ponašati se i postepeno ih provoditi. Od praktičnih stvari, recimo od toga da sa reformom pravosuđa dođete postepeno do situacije, ne samo da sude suci koji su kvalificirani i drže se barem zakon ako ne pravde, nego i da recimo sudski procesi u principu traju 12 mjeseci od ulaska do izlaska, a ne 17 godina, ne 30 godina i sve ovo što se događa. Da li to mi danas imamo? Nemamo. Da li danas imamo temelje da to možemo graditi? Imamo. Da li smo ih imali pred godinu dana? Nismo. I to je također jedna prednost. Šta će se raditi u kampanji za referendum? Kako u stvari iskomunicirati tu stabilnost o kojoj pričate? Pa, mislim da treba govoriti o tome, ali ne mislim da je to da mi sad počinjemo raspravu. Mi smo tu raspravu počeli pred 10 godina, vodimo ju u različitim formama 10 godina, baš ovu konkretnu raspravu. Ono što manjka, i možda se na to treba podsjetiti, ali ono što manjka su ovi konkretne informacije o kojima ste vi govorili, a to je recimo u pojedinom segmentu, iako ribare ste krivo izabrali, ribari najviše znaju, sami ribari, mi ne znamo, odnosno ostatak građana ne zna točno šta će se u primjerice ribarstvu dogoditi, ali ribari su ekstremno bili tu aktivni i oni nisu ništa tu prepuštali slučaju i vrlo su se aktivno bili uključili. No, mislim, što se ZERP-a tiče, mi imamo sada Jadransko more postaje Evropsko more i sada imamo šansu pretvoriti to u zaštićeni prostor kakvu nikad do sad nismo imali i po mom mišljenju umjesto da očajavamo, trebamo mi biti inicijatori
projekta zaštite Jadrana koji bi uključivao zemlje koje su smještene na obalama Jadrana, od kojih daleko najveće obale ima Hrvatska i Italija, ali i Slovenija, ali i Crna Gora, i Albanija, i Bosna i Hercegovina, malo, ali je tu. Dakle, mislim da bi to trebao postati jedan međunarodni, no prepoznati, a po mogućnosti i evropski financirani projekt zaštite Jadrana kao jednog osjetljivog, zapravo malog mediteranskog zaljeva. Ali da vam kažem... Da se vratimo, da, jer svako pitanje otvara čitav niz novi. Dakle, da ćemo, što ćemo raditi? Tri područje ili tri sastavnice te kampanje za referendum, odnosno te neke vrste informativne kampanje pred referendum. Moram reći da sa tog stanovišta moj je dojam da razlika između 3 tjedna i 5 tjedana tu ne bi učinila veliku razliku. A razlika od recimo 3 mjeseca ili 6 mjeseci, to u ovom trenutku, ako mislimo dočekati datum od 1. srpnja 2013. Za ulazak, to si ne možemo više priuštiti. Tri elementa su. Jedan je na internetskim stranicama Ministarstva vanjskih poslova, a u dogovoru sa najčitanijim portalima u Hrvatskoj, oni će staviti link, poveznicu sa svojih portala na internetsku stranicu Ministarstva vanjskih i evropskih poslova, su u ovom trenutku završna pregovaračka stajališta, dakle sve što je ispregovarano. Međutim, od 3. siječnja će biti i sažeti pregled pregovora po poglavljima, što znači gola informacija što se mijenja u pojedinom području od svih 35 područja u kojima smo pregovarali i kad stupa to na snagu. Naprimjer, minimum PDV od 5% na 6 artikala na koje do sada nije bilo u Hrvatskoj PDV-a od 1. srpnja 2013. Dakle, ta vrsta informacije po poglavljima da ljudi mogu, ukoliko žele dobiti informaciju, imaju mjesto na koje mogu otići i pogledati ne samo veliki tekst, nego i ovu sažetu informaciju. Pristupni ugovor koji je potpisan 9. prosinca, koji ima 300 stranica, je na internetskim stranicama. Od 3. siječnja biti će i sažetak tog pristupnog ugovora u kojem, između ostalog, je također navedena lista stvari koje se mijenjaju, koji će imati negdje 25-30 stranica. Dakle, puno lakše i dostupnija forma da se može pročitati. Izvješće vlade i izvješće Europske komisije o tijeku i ishodu pregovora, koje nikad do sada nije objavljeno, se stavlja na internetske stranice, dakle da ljudi mogu pogledati ako hoće. Osim toga... koji nemaju pristup internetu, a ima ih u Hrvatskoj. Što se tiče tih informacija, štampane su brošure i stampaju se dodatne brošure u ovom trenutku koje će dijeliti se po gradovima i općinama, aktivistima svih nevladinih organizacija ako hoće da ih oni dijele, svim političkim strankama, aktivistima političkih stranaka koje žele i dakle, stoje iza tog projekta, koje su za, naravno, zato što mislim da ne bi se mi krivo razumjeli. Ova parlamentarna većina i ova vlada su dobili izbore sa jasnim stavom. Dakle, ljudi kad su za nas glasali su znali da smo mi za članstvo Hrvatske u Europskoj uniji. Tu nema nikakve dvojbe oko toga. Dakle, niko se nije mogao prevariti misli da bi mi bili slučajno protiv toga. Dakle, to su ljudi znali i prema tome ne možemo mi sad tvrditi ne, mi smo se samo šalili u predizbornoj kampanji, a sad baš možda i nismo za. To smo rekli kao svoj stav, to je naš stav i iza tog stava stojimo. Dakle, aktivisti političkih stranaka sa štandovima to mogu dijeliti. Na sportskim
utakmicama, događanjima, recimo jasno, prvo sad na Sljemenu, na Snježnoj kraljici. Tu ću ja malo bome sudjelovati u dijeljenju tih brošura, ali će se davati ljudima brošure. Davat će se na graničnom prijelazu kad se ljudi budu vraćali nakon nove godine u Hrvatsku. Dakle, te će biti masovno dostupne te brošure. Osim toga su tu i na ovim internetskim stranicama su i poveznice na Lisabonski ugovor, temeljni ugovor Europske unije, dakle sve ove osnovne dokumente. Drugi dio su informativno, ajmo reći ovako, stimulativne poruke koje su snimili ili upravo su u tijeku snimanje predsjednik Republike, predsjednik Vlade i nekoliko ministara, dakle još pet ministara iz Vlade, koji su, ja kao ministrica vanjskih i europskih poslova, ali onda obrazovanja vezano na recimo promjene u tom području. To su kratke poruke gospodarstva, socijalne skrbi mladi, dakle nekoliko ministara. To su kratke poruke od ljudi koji preuzimaju odgovornost, odnosno preuzeli su odgovornost, da tako kažem. Dakle, ljudi koji ne samo da kažu ajde sad vi podržite tu ideju, nego kad to kažu, kažu i mi smo odgovorni. Na neki način odgovornost se zaustavlja na ovoj točci. Dakle, ne samo da mi kažemo to je jedan projekt za koji se zalažemo, nego kažemo i odgovornost, ovu odgovornost koju ste nam dali na izborima, mi za taj projekt preuzimamo i realizirat ćemo prednosti tog projekta. I treći element je jedna ovako, recimo, civilna poruka. Tu ćemo koristiti poruku koju su Poljaci poslali nama povodom potpisivanja pristupnog ugovora i video poruku koju su naši studenti snimili i kao odgovor Poljacima i kao zahvalu i kao javnu jednu poruku. One su objavljivane, ali one će biti u tom razdoblju objavljivane kao jedna vrsta promocije cijele ideje. Uz to se na javnim medijima objavljuje i uputa Državnog izbornog povjerenstva o registraciji, odnosno predregistraciji ljudi koji će glasati, odnosno koji će se izjašnjavati na referendumu izvan mjesta prebivališta. Što je jako važno u ovom kratkom periodu. Dobro, ali ipak valja naglasiti da je to strahovito kratko razdoblje, dakle nekoliko tjedana, gdje imate problem sa komuniciranjem u tako kratkom vremenu, bez obzira ko šalje poruku, s jedne strane, i s druge strane da i dalje će izostat komunikacija stvarnog sadržaja, odnosno benefita i razloga zbog kojih bi građanin zaokružio stav za Sjedinjene Europske Države, da ne ulazimo sad u diskusiju, kažem, to je moj izraz. Jel? Jelena, može li ovo što smo sad čuli vratiti povjerenje građana? Što euroskeptici u vašem istraživanju u stvari komuniciraju kao problem? Što je u stvari negdje ishod nedostatka povjerenja? Niti je povjerenje građana izgubljeno u tri tjedna, niti može biti vraćeno u tri tjedna. Mislim da se razumijemo, to je jedan jako veliki i kompleksan proces. Mislim, sama činjenica, sigurna sam da kad bi zakonodavni okvir referenduma bio jasniji, pa onda ne bi bilo razloga za bunu od primjerice udruga ili sindikata, kad bi se te neke stvari znale, da bi to bili zapravo relevantni izvori povratka povjerenja u političke procese u Hrvatskoj. Ono što mi se čini ipak da preostaje, neovisno sad i o samom referendumu, kako on završio, i o ovoj kampanji prethodno, da je način komunikacije u Europskoj uniji treba promijeniti u smislu da ne bude to jednosmjerna komunikacija, kako smo zapravo imali navike do sada vidjeti, nego da to mora biti dvosmjerna komunikacija, a ona teško je ostvarivo da bude direktna, može biti jedino posredovana, tu je zapravo uloga medija ključna. Mi imamo javne medije uz komercijalne koji
stvarno ovisno o pojedinačnom slučaju ispunjavaju te neke svoje javne uloge. Ali mi imamo javne medije, imamo javni radijski i televizijski servis. Hoće li zauzeti tu ulogu koju bi trebali? Imamo Vjesnik, dnevne novine koje isto mi građani sufinanciramo. Imamo i Nacionalnu agenciju novinsku. To su resursi koji nisu do kraja iskorišteni. A svi znamo, mislim vidimo svakodnevno programe tih javnih medija kako izgledaju. Recimo Hrvatski radio, što smo govorili, je u nekim stvarima stvarno primjer dobre prakse. Kako se mogu organizirati redovito, u dobrim terminima, smislene rasprave, pa makar trajale i pola sata, na teme koje su vezane uz europska pitanja. Na Hrvatskoj televiziji, unutar iste kuće, zapravo mi to nemamo. To nas vodi u jednu drugu raspravu, u raspravu o statusu medija općenito danas i posebice javnih medija u Hrvatskoj, što će isto vjerojatno uskoro biti tema, kao i mnoge druge koje su se u stvari otvorile prethodnih mjeseci nakon završetka, ubrzanog završetka pregovora, kao što je inicijativa platforme 112 sa 112 zahtjeva monitoringom koji će Hrvatskoj uslijediti u ovom periodu do formalnog pristupanja i brojnim drugim. Bližimo se kraju emisije. Samo kratko još za kraj. Ako možemo, počevši s vama, gospođo Pusić, pa dalje, kratku poruku predreferendumsku. Dakle, osnovni, kako gospodin Antolović kaže, benefit, dakle, osnovna dobrobit. Zašto izaći na referendum i glasati za? Pa, osnovna dobrobit ili osnovni na korist iz članstva Hrvatske u Europskoj uniji, daleko važnija od svega ostaloga, je šansa da po prvi puta u 150 godina imamo trajno stabilnu državu sa trajno stabilnim institucijama. To je rasprava koju vodimo 10 godina. Sada je vrijeme odgovora na to pitanje. Da li je Hrvatska politički Europa, da li ima šanse za trajni mir ili ne? To je pitanje koje se postavlja 22. siječnja. Nije gotovo. Referendum je obvezujući. Dakle, odluka referenduma je obvezujuća, što znači kako ljudi kažu, kako građani ove zemlje kažu na referendumu, tako će biti. Jelena, što vi vidite kao osnovne dobrobiti? Kao osnovne, mogli bi jako dugo razgovarati i o dobrim stranama i onim negativnima koje dolaze. U tom kontekstu GONG će pokušati malo doprinijeti toj kvalitetnijoj raspravi, prvenstveno organiziranjem debata uoči samog referenduma u suradnji sa T-portalom. Međutim, kako god okrenemo, ako mogu iskoristiti, parafrazirati jednu poslovicu, sa razlogom imamo dva uha i jedna usta. Dakle, svima nama bi malo dobro došlo da malo više slušamo usporedbi s time koliko pričamo, i tu prvenstveno mislim u ovoj kampanji nije dovoljno samo za građanina koji sam želi biti odgovoran prema sebi i svojoj državi da se osloni na poruke koje će slat vlada. Mislim, ako sam građanin isto ne pokaže određenu razinu demokratske svijesti i kulture, pa se i sam raspita, potraži relevantne izvore informacija i onda tu odluku donese kompetentno, mislim, bez toga je stvarno veliko pitanje da li smo Europa politički. Dakle, vaša primarna poruka je informirati se i informirano zaključivati. Tako je. Gospodin Antolović. Mislim, ja nisam političar da pozivam građane da glasaju za ili protiv. Postoje razlozi za jedno, postoje razlozi za drugo. Ali svima nama ja bih poželio uspješnu novu godinu i našim gledateljima svaku sreću, našoj ministrici i novoj vladi i, rekao bih, vlasti, hrabrosti i sreće u novoj godini. Hvala vam lijepo na vremenu i na gostovanju. Ja bih se pridružila ovim čestitkama ispred Cenzure Plus i Capital Networka. Ovo je bila prva emisija iz serijala. Gledajte nas i u buduće.